Znači, samim tim bi otvorili nova radna mjesta, imali bi veće plaće i veći porezi bi se slijevali u naš proračun. Nažalost, to se nije dogodilo i to se ne događa. A vi gdje ste, evo, godinama za redom, imamo članke koje se građani jako mogu dobro uvjeriti, govore o, to sam prije nazvao, mislim da je ta najbolja riječ o razmazivanju vaše priče. Razmazujete nekako stvaranje u poslovnoj zoni, dugi niz godina nema, samo najavljeno. Da je istina, ono što ste vi tvrdili, u 4 mandata vi ste imali itekako vremena da napunite, uspjeli ubaciti u poslovnu zonu, sporo i nedovoljno brzo. Govorite o nekakvim crnim rupama. Ako ćemo govoriti o crnim rupama, upravo ste vi način vašeg vođenja proteklih 4 godine crna rupa što se tiče trošenja novaca poreznih obveznika. Jer tu su bila ogromna sredstva od kojih se moglo razviti puno toga. Nažalost, ništa se nije dogodilo. I sada pokušavate okriviti vladu koja mora spasiti vašu prošlu bivšu vladu, onima koji ste ovoga pljeskali, onima koji ste dovodili građanima i sada ovoga se sude zbog crnih fondova i zbog svega ostalo. To su činjenice, to je realnost. To su činjenice, to su realnost. Tako da, evo, građani se sami procijeniti. Da li više bitke dobiti od svojih kluba svoga koji podržava izvršnu vlast, a Socijaldemokratska partija, ovdje nema predstavnika Hrvatske narodne stranke, bi prije svega trebala zadnje postaviti pitanje, jer nemate ni jedan grad u općinu gdje je SDP na vlasti, da priže se nije veden onog trenutka kada je zakonska mogućnost omogućena. Stoga ja sam očekivao da ćete vi postaviti jedan način demokratski, politički, bez alternative, jer da je alternativa vlada Republike Hrvatske koja bi brinula o ravnomjernom razvoju svih dijelova Republike Hrvatske, budite uvjereni da ne bi grad Gospić morao uvesti prirez, a mi ćemo vidjeti i gospodarskim aktivnostima da li će se prihodovna strana puniti nakon kako je planirano i prirez se uvijek može i smanjiti i intervenirati i kod rebalansa i kod proračuna za sljedeću godinu. Hvala lijepo. Koji ovdje još nijednom niste iznijeli, uživajući konstruktivnu kritiku, nikad niste ponudili alternativu. To, mislim da nije korektno s vaše strane, nekad kad kritizirate, kažete na koji način. Ali mislim da politička odluka je ok kad Vlada Republike Hrvatske kaže da će bez javnih natječaja primati svoje suradnike, a kad je zakonodavac dao ili je toliko toga urađeno i učinjeno i opet vam govori, nažalost. Grada Gospića, to bi nam izrazito loše hidrouvite i prognoze po predstavljajućoj suši. Mislim da je to dosta važno pitanje da nam pokušate razviti. Ako ne usmeni, onda pismeni je loše. Drugo pitanje je, pa povezano je s ovim svojom raspravom što smo sad imali, s obzirom da je osnovni pokazatelj novo zaposlenih osoba porez na dohodak planiran za 2,5% manje nego u 2011. po prijedlogu proračuna koji ćemo imati. Poslije vidljivo je da neće biti novi zapošljavanje i otvaranja proizvodnih radnih mjesta, to je procjen. Ivostano koje ima negdje, čini mi se, oko 100 litara u sekundi, koje je čak zadovoljavalo i znatno veće potrebe što je grada Gospića, gdje bi se mogao onda opskrbiti kvalitetni Prnušić i Lominac. Što se tiče ovog drugog pitanja, niste postavili pitanje, tako da ću i ja komentirati ono što ste vi komentirali, pokušati komentirati. Prije svega, nije, znači, ako vi kao ekonomista znate da je samo 2,5% manje planirano prihoda od poreza na dohodak, da nema realnog zapošljavanja, da pačite. Ono je prisutno, jer da nije prisutno, ne bi bilo 2,5% na projekciji manji. Ulica provodi redoviti program njegovih odgoja na obrazne zdravstvene zaštite, prehrane i socijalne skrbi djece predškolske dobi, koji su prilagođeni i razvili potrebama djece te njihovim mogućnostima
tisuća kuna, nerazvrstane ceste, milijun 270 tisuća kuna, 500, nerazvrstane groblja, 200 tisuća kuna, te javna rasvjeta, 540 tisuća kuna. U konačnosti domišljeno rješenje, prošlogodišnje je počelo u Daškoj ulici, početak radova na odnijenim rekom groblja, to su značajnije počinjenje problema na ljudstva. Protiv, suzdržan, odnosio sam 12 dana 5 2020. godine, ljetni je gospodin Bilja. Hvala svi. Evo, znači, kao i prethodni program, možda se godinu da nas pomoći glasama komunalna gospodarstva u kalendarsku godinu. Ukupna sredstva za realizaciju u ovom programu, kao i imeći 8.6.900.000 kuna održavanja javnih površina 6.4.2060, održavanje mjere 8.2.2020. Za 2012. godinu dajemo na usvajanje. Ko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatira sa 12 dana radova kapitalnih ulaganja u objekte društvenih djelatnosti u 2012. godinu. Izvolite. Buduće vojarne Hrvatske vojske u Gospiću u Kanjiži, gdje su smještene i ostale službe, centar 112, Gorska služba spašavanja te park prirode, zatim obnova građevinske dozvole za izgradnju gradske knjižnice, riječ je o projektu uređenja gradske knjižnice koji se nalazi u današnjem kulturno informativnom centru KIC Gospić, izgradnjom suvremene knjižnice grad Gospić kao veuču iz razloga, znači buduća sadašnja knjižnica ne dozvoljava postojeće potrebe stanovništva, te je potrebno izgraditi novu. Zatim, to je izgradnja dječjeg vrtića Gospić, radi se ulaganju u objekt predškolskih ustanova, planira se izrada glavnog projekta, ishođenje potvrde glavnog projekta i početak izgradnje objekta kapaciteta oko 50 djece. Na lokaciji prostora bivše vojarne po Zaškoj ulici, neposredno u znači stambenu zgradu POS-a. Zatim, Kicalički Osik, projektom se predviđa uređenje predmetne stambene poslovne građevine u Ličkom Osiku, radi se o obnovljenoj građevini iz Domovinskog rata koja će biti prilagođena dijelom novim kulturnim sadržajima, odnosno imati će ulogu kulturno-informativnog centra sa svim popratnim sadržajima, multifunkcionalnom dvoranom i ostalim prostorima za mlade. Te uređenje komunalne infrastrukture za stambeni objekt zgrade iz programa poticajne stanogradnje, znači isto također na području Pazačke ulice, prostor bivše vojarne, za čiju izgradnju grad Gospić osigurao predmetno zemljište i snosi sve troškove pripreme zemljišta. Vidio ste u dnevnom redu da iza ove odluke slijede i odluke vezane za utvrđivanje naknada članova vijeća, odnosno za utvrđivanje naknada predsjedniku i zamjeniku predsjednika gradskog vijeća. Što se tiče koeficijenata i osnovice gradonačelnika i zamjenika, njih utvrđuje gradsko vijeće. I koeficijente i osnovice. Što se tiče službenika i namještenika, njih utvrđuje koeficijente gradskog vijeća od 4% za obračun plaće gradonačelnika i zamjenika. Također je gradonačelnik svojom odlukom umanjio osnovicu za obračun plaće službenika i namještenika u gradskoj upravi za 4%, a naputkom preporučio upravnim vijećima ustanova kojima je osnivač grad Gospić, osim vatrogasne postrojbe i dječjeg vrtića kojima se isplaćuju plaće temeljem granskih kolektivnih ugovora, također da smanji plaće za 4% i ovo što je rekao zadnji se način da se smanji 30% naknada za obnašanje u dužnosti člana predsjednika gradskog vijeća. HSS, HSP i nezavisnog vijećnika. Pa smatram kako i mi vijećnici možemo pridonijeti aktualne situacije vezano za godišnjeg proračuna grada Gospića. Smo donijeli prijedlog odluke o izmjeni odluke u visini naknade za obavljanje dužnosti predsjednika i glavnika predsjednika potpredsjednika gradskog vijeća grada Gospića. S obzirom na zakonom o lokalnoj i područnoj samoupravi, propisano je da članovi predsjedničkog tijela svoje dužnosti obavljaju počasno. Zato ne primaju plaću, nego imaju pravo na naknadu troškova s odlukom predsjedničkog tijela. Dosadašnja odluka o visini naknade predsjednika vijeća 85%, a potpredsjednicima u visini 37,5% mjesečne neto plaće isplaćene po zakonu Republike Hrvatske. Temeljem prijedloga kluba Vjesnika izmijenila bi se i predložena izmjena navedene odluke, naknade bi bile smanjene sa 75,5 na 67,5% i sa 37,5 na 33,7%. Prirez porezu na dohodak
uvodi se za sve porezne obveznike poreza na dohodak s prebivalištem ili običajnim boravištem na području grada Gospića. Obračun i naplata prireza porezu na dohodak obavljat će se po stopi od 10%. Obveznici što se tiče prebivališta su oni koji imaju stan u vlasništvu ili posjedu neprekidno najmanje 183 dana u jednoj ili dvije kalendarske godine na tom području. Dok su porezni obveznici koji pripadaju kategoriju uobičajenog boravišta, oni koji imaju stalan vremenski povezan boravak u trajanju od najmanje 183 dana u jednoj ili dvije kalendarske godine na određenom području. Nikakvu decentralizaciju financijskih sredstava, da pače, ukidanje ili smanjenje decentraliziranih sredstava u lokalnoj samoupravi. Kao što je školstvo, kao što je vatrogastvo, koje je već smanjeno za 4%. Za 4% je podmoć države, za 4% je smanjeno. Onda vas molim, potrudite se, nemojte načelno govoriti, ja govorim sad ovdje argumentirati. I opet sam kazao, možete dobiti na sve odgovore oko, znači, odlučiše sile, a ona kako je krenula, bit će izgleda opasnije, moći me preuzeti elementarnom nepogodom, ne daj Bože, kod nas suši. Nešto posebno nemamo za istaknuti. Osim u bilješkama sam navela postotke povećanja ili smanjenja, tako da se i prihoda i rashoda, tako da ste mogli vidjeti, da ste mogli iščitati iz bilješki. Glavno ne znam kod rashoda, mogli ste vidjeti da ih se većina u svim skupinama smanjuje koliko god smo mogli ovim mjerama koje smo vam prethodno izložili. Možda da pojasnim ove rashode